Jel mislite da će se nešto promijeniti nakon ovih lokalnih izbora? Pa evo, za nas vjerujem da neće. Evo, mi životarimo, skupljamo voce i tako. Promjena ne vjerujem. Evo. Mislite li da su potrebne neke promjene u županiji, odnosno u gradu? Pa nemam pojma. Nisam inače iz ove županije. Mi smo još odavde, mi smo iz Osječko-baranjske, ali tu je isto. Svakdje ima dosta posla, treba raditi. Treba više otvarati se firmi gdje ljudi mogu raditi, a ne krasti. Slabo, jer već sad znamo kako će nam se sniziti i mirovine i sve ostalo. Pa dobro, više ulažu u asfalt nego u djecu i samohrane majke. Ma, jer ja sam sama da bome sa djecom. Slabo, gdje god krenem tražit pomoć, nemoguće, nemate pravo jer imate kuću i mirovinu sa 940 kuna. Ne znam koji može donesti, a da se ne otvaraju sam trgovački centar. Naravno da ne. Mislite li da su potrebne promjene u županiji, u gradu? Potrebno. Potjerat korumpirane političare i uhlebljene idiote koji se nalaze na gradskim pozicijama. Ne znam da li će se desiti, ali bi bilo poželj da se za penzionere malo više vode. Ne očekujem. Potrebne su svakdje. Jer oni su nikakve promjene radili 20 godina. Za školovanje da urede bolje, jer stvarno previše stavljaju za gimnazijski program i za svakako, a ljudi poslije nemaju posla. Pa nadam se da može. Evo, na primjer, treba nam kino Očajnički. O tom slušamo već jedno par godina. Ne da mislim, to je neminovno. Nažalost, nema niti metra biciklističkih staza u Požegi, a biciklista ima podost. Što se tiče same županije, znači ovih prigradskih sela ili mjesta, oni nemaju čak ni uređene staze za pješake, znači ni za djecu koja se kreću u školu i tako da je to stvarno katastrofa. Mislim da neće ništa bitno. Potrebne su normalno da se potrebno otvaranje radnih mjesta, za mlade ne odlaze iz grada. Potrebne su promjene, ali s obzirom na današnju situaciju teško da će biti ikakvih promjena. Otvaranje novih radnih mjesta kojih u našoj županiji jako slabo ima. Ne znam u stvari kad se tražilo neko veće zapošljavanje. Pa ne znam onda, glupo mi je što se prave neki kružni tokovi. Ne nadam se ničem boljem, ja mislim da je do sad gradonačelnik Ronko učinio sve što je najbolje mogao. Potrebno je promjena, ali mislim da mnogi koče gradonačelnika Ronka pomoći socijalnim problemima. Recimo, trebalo bi više davati stanova gradskih kojih ima, kažu da nema. Mislim da su svećenice zauzeli cijeli trg, da oni imaju veća prava nego svi ostali. Pa naravno, svi oni koji misle da bude im bolje da. I da opstane ovo. Mislim da bude nam bolje u nastavku, jel? Nek svi izađu na izbore i nek glasaju, zna se, za HDSSB. Ne. One promjene u gradu i županiji. Da, zapošljavanje, jel? Otvaranje radnih mjesta. Što još? Pa malo bolja klima ljudi. To jest da se malo više uvažava, da nije ta sebičnost. Kad se birao ovaj župan, onda je poslao svoga delegata iz Kutjeva da će asfaltirati, to je 500 metara puta, mislim, drugog reda, da sastave Beliševac i Ferovac. 4 godine glasaću za van stranu, koja neće pobijeti, ali neće nije. Da, ja se nadam da će biti promjene. Bazeni u Požegi. Trebali bi se češće čistiti, mogli bi napraviti zatvorene bazene. Ne baš neke prevelike. Zapošljavanje, privlačenje novih investicija, otvaranje nekih poduzetničkih zona, vezi sa poljoprivredom, znači tu popravi stanje. Treba se puno tog promijeniti, ali neće se ništa promijeniti. A što biste vi promijenili? Pa svašta. Na primjer? A ne znam. Više da je zaposleni, prvo to. Tu i tamo. Što bi ti promijenio? Zapošljavanje. I da svako ima jednaka prava, ne preko veza koji kakvi. Iskreno ne. Zato što ja studiram i ne vjerujem stvarno da će se nešto promijeniti. Ovo što se otvara Interškar i to je okej, a ovak nešto, trg i to, ja to ne vdirala. Da sjeda poticaj svake godine, što je mojima bitno. Nemam velika očekivanja. Apsolutno treba da se pokrene kakva proizvodnja, pa makar tvorca čačkalica. Baš i ne.
Mislite li da su potrebne neke promjene u gradu, odnosno županiji? To je bolji standard za sve, znači posao, posao, posao. Očekujem, uvijek se nadam da će svaka nova vlast donijeti neke promjene. Jesu, uvijek su moguće promjene. Meni nije bitno da je nešto ljepše uređeno, da je estetski napravljeno, ali da bolje živimo, da danas možemo otići nešto kupiti, da ne moramo razmišljati da će nam nedostajati novca. Ne možete vi ništa napraviti ako nemate novaca.